Jeste li ikada pogledali u oči djeteta na samrti? Djeteta koje želi živjeti, ali ne možete ga spasiti jer nemate novca. Danas je rak jedan od vodećih uzročnika smrtnosti djece, a život djeteta ovisi o debljine roditeljskog novčanika. Društvo je djeci okrenulo leđa. Obitelji ostaju same s ovom strašnom tragedijom. Trošimo trilijune da uništimo jedni druge, ali nemamo novca da spasimo dječje živote. Potrošačko društvo, to je društvo bezgranične okrutnosti i apsurda. Možeš li danas, gledajući u oči svog djeteta, biti siguran u njegovu budućnost? Ako ste i vi umorni od stalnog straha za život svog djeteta, počnite djelovati. Informirajte o kreativnom društvu. Ovo je društvo koje cijeni život svakog čovjeka. To je prekrasna budućnost za našu djecu. Pridružite se međunarodnom online forumu Globalna kriza, mi smo ljudi, želimo živjeti. 7. svibnja 2022. Reci svima o ovom forumu.